Dobar dan. Evo nas ponovo u knjigici gdje priče počinju. Čitamo održivo. I danas je s nama... Ja sam Hana Bera. Uh-huh. Hana, čime se ti baviš inače? Šta voliš raditi? Ja volim crtati, slikati i kipariti. Odlično, znači ti si buduća umjetnica. Buduća. Odlično, voliš li čitati? Volim čitati knjige koje su umjetnosti. Uh-huh. Ove... kratke biografije. To te zanima. To me zanima. A što ćeš nam danas pročitati? Kako danas... se zove knjiga koju ćemo čitati? Knjiga se zove Priče za laku noć mlade buntovnice. Uh-huh. To su kratke biografije o poznatim ženama koje su ostavile traga na zemlju. To su iznimne žene. A, iznimne žene. Krasno. I što ćeš nam pročitati? Pročitat ću Audrey Hepburn o glumici. O glumici. Evo, izvoli. Audrey Hepburn, glumica. Nekoć davno u Nizozemskoj živjela je Audrey, djevojčica koja je jela tulipane. To nije bilo zato što je voljela cvijeće, već jer je bila gladna. Život u Nizozemskoj za vrijeme Drugog svjetskog rata bio je težak. Hrane nikad nije bilo dovoljno. Audrey je često od gladi bolio želudak. Lukove tulipana nisu bile ukusne, ali spasile su je da ne umre od gladi. Kad je porasla, Audrey se odselila u Englesku i postala filmska glumica. Svijet se divio njezinu elegantnom stasu i ljepoti. Poznati dizajneri zjatili su se oko nje i postala je ikona stila, poznata po maloj crnoj haljini, dugim rukavicama i dijamantnoj tijari. Nakon premijere njezina najpoznatijeg filma, Doručak kod Tiffanya, izgled a la Audrey Hepburn, postao je toliko popularan da su se mnoge žene odvijale poput nje. Čak su odlazile do poznate draguljarnice u New Yorku da stanu na mjestu na kojem je ona stajala poznate cene iz tog filma. Ali Audrey je željela postići nešto više od filmske slave i toga da joj se drugi dive zbog odjeće. Htjela je pomoći siromašnoj i gladnoj djeci. Djeci kakve je sama nekoć bila. Cijeli je život radila za UNICEF, humanitarnu organizaciju koja je pomogla dok je bila mala, za vrijeme rata. Smatrala je da nijedno dijete nikad više ne smije biti toliko gladno da mora jesti svjetne lukovice. Kad je Audrey umrla, po njoj je nazvana vrsta djevićom i bijelog tulipana u čast njezinog sjajnog rada za unice. A njena izreka, što ste stariji, to vam je jasnije da imate dvije ruke. Jednu da pomognete sebi, a drugu da pomognete ostalima. Krasno, odlično. Baš ti je, baš si lijepo odabrala. Evo, ovo je knjiga, jel? Koju slobodno možete pročitati. Ima li još neka biografija koja ti se jako svidjela? Ili mogu ja vidjeti pa nešto odabrati? Uh-huh, da ja isto nešto odaberem pa vidimo. Evo, Agatha Christie. Bila je jednom djevojčica koja je obožavala pisati. Pjesme, ljubiće, krimiće, pisma, sve. Agatha je najviše željela biti profesorica književnosti. O tome je govorila svom psu Georgeu Washingtonu. U šetnji s njim posvuda je vidjela mjesta radnje svojih priča, a u ljudima koje je susretala vidjela je svoje likove. Agatha je slala priče u časopise. Odbijenice su se gomilale, ali to ju nije zaustavilo. Strastveno je čitala i obožavala krimiće s tajanstvenim ubojstvima. Onda je napisala vlastiti detektivski roman. Glavni lik romana, zagonetni događaj u Stilsu, bio je Belgijanac Hercule Poirot, detektiv slavnog brka. Onda je jedan nakladnik napokon pristao objaviti Agatin rukopis. Roman je postigao golem uspjeh i označio početak nevjerojatne karijere. Knjiga Agathe Christie prodane su u više od 2 milijarde primjeraka i prevedene na više od 100 jezika. A ona je postala najprodavanija autorica romana svih vremena. Hercule Poirot sa zašiljenim brkom i gospođica Merple s ljubkim šeširićem postali su dvoje najpopularnijih literarnih detektiva. Pojavili su se u TV serijama i filmovima
i milijuni ljudi zajedno su s njima pokušali odgonetnuti tko je ubojica. Tijekom izvanredne karijere Agata je napisala 66 detektivskih romana, 14 zbirki kratkih priča i Mišolovku, najizvođeniju kazališno djelo na svijetu. Književnica, evo je ovdje, koja nam kazuje da nikad ne smijemo odustati, nego biti uporni. Je li tako, Hana? Tako je. Ja ti želim da uspiješ u svojem, u svojoj umjetnosti likovnoj. Ti imaš i izložbu jednu. Je li ona još u Bjelovaru? Još u Bjelovaru, cijeli sedmi mjesec. Cijeli sedmi mjesec, a gdje? U velikoj knjižnici, odjel za odrasle. Aha, Petar Preradović. I može se doći pogledati. Možete. Evo, meni je bilo drago što si danas bila u našem čitamo održivom projektu i nadam se da ćeš nam doći opet. Može? Doći ću. Dobro. Do idućeg puta, lijepi pozdrav. Doviđenja. Doviđenja.